Dobro vam jutro svima. Doista je rano, ali eto, lijep je dan i imamo zaista potrebu nešto ispričati, odnosno obraditi jednu temu vezano na temu slobode o kojoj sam vam pričala prošli tjedan, zato što je to vrlo bitno. Doista se na kolektivnom nivou odrađuje tema slobode i to nije ugodno prolaziti kroz iskustva koje nameće takva tema, zato što nas nitko nikada niti nije učio da budemo slobodni i uvijek se u stvari sloboda kosi sa time što drugi misle o nama kako bismo mi to trebali. Pa sigurno osjećate većina od vas koji ste u toj temi pritisak sa različitih strana, da vjerojatno i kaos nedostatka vremena i različiti pritisak obaveza i svakakve različite pritiske. I znam da vam nije lagano, znam da kroz to zaista nije niti jednostavno prolaziti, jer uvijek vam netko nameće ti moraš ovako ili trebaš biti drugačiji ili to se ne radi tako ili ti nisi normalan ili pogledaj se što činiš ili tvoj način razmišljanja je skroz protiv svega. To su vam zaista, znači kad god idete putem prema sebi, prema svojoj unutarnjoj istini, vi u stvari na taj način i druge na nivou vibracije i svijesti, ajmo reći, prozivate, izazivate, ne da ih prozivate, nego im pokazujete da i oni to mogu. Međutim, iz njihove zone komfora to im se čini teško i onda je daleko, to je sve na nesvjesnom nivou, ne na svjesnom, i onda je daleko jednostavnije nekoga vratiti nazad i pokušat ga učiniti neslobodnim, odnosno zaustaviti ga u tom putu i naletu prema vlastitoj slobodi, dakle prema slušanju vlastite istine, nego u stvari da nam on tu strši i da ga vidimo slobodnog i da ujedno osjećamo kako mi to nismo. Onda je jednostavnije mu reći moraš ovako, moraš kao svi mi, ne možeš nikako biti sam za sebe i ne možeš biti slobodan, jer ako si ti, onda i ja to moram, a ja možda nisam spreman ili ja to možda ne mogu ili ne znam. I to je vrlo, vrlo neugodno. Znate, to vam je isto kao kad recimo ste, ne znam, u nekim određenim okvirima i sad biste, ili kad činite bilo koji novi korak u vašem životu. Onda u stvari vas je uvijek normalno strah i osjećate prema tome otpor, zato što je to nešto novo, za to ne znate. I koliko god ljudi žele učiniti korak u novo, ne znaju da li to bolje ili loši od postojećeg i onda dugo im treba da se odluče da naprave novi korak, jer šta ako je gore od ovog što sam imao sada? Šta ako, mislim, sad mi je već teško i zato želim novi korak, a šta ako me dočeka još gore, a ja se s tim neću moći nositi jer za to sve skupa nemam snage. Međutim, kada mi radimo proboj u slobodu, onda dižemo razinu svoje svijesti. I često, i onda time automatski utječemo i na druge da i oni to učine. Znači, i koliko god se oni protiv toga bune i šta god da vam govore u svemu tome, vi sve što činite, koliko god da vas prozivaju za to, u stvari na nivou duše pomažete, jer to je sve dogovor duša, u stvari im pomažete da dižu razinu svoje svijesti. Kad ljudi dižu razinu svoje svijesti, onda se često bune jer ih to tjera iz zone komfora i boje se, bune se iz straha. I sve što vam tada ljudi govore, govore vam iz straha. Zato što ne zna, zato što se opiru. Opiru se iz zone komfora koliko god im u njoj trenutno neugodno bilo. I kad to znate, znači kad vam sad u ovom probaju, kad znate da u stvari time dižete razinu svoje svijesti, ali pomažete i drugim ljudima da dignu razinu svoje svijesti, da se svjesno spoje sa dušom, onda ćete lakše kroz to prolaziti. Lakše. Zato što kad nemate to znanje, onda često zbog toga što vas sa svih strana, jer onda vas ljudi naprosto bombardiraju, gdje god dođete, pogrešni ste, krivi ste, sebični ste, egoistični, nemate pojma, činite krivo. Ja ne znam koje sve epitete ljudi govore, ali za svih strana imate osjećaj da upiru prste u vas i da sve što činite, činite pogrešno i da činite tako da biste nekoga povrijedili. Jer uvijek se to ide prema tome, ovo što činiš nije ispravno i vidi kako si time nekoga povrijedio ili izdao ili natjerao u tugu, a u stvari vi nemate moć nikoga natjerati niti u tugu, niti u ljutnju.
Jer svatko sam odlučuje šta će on, u koji će on osjećaj upasti zbog toga što vi učinite. Nemate moć nekoga iznevjeriti ili izdati, jer ta osoba odlučuje hoćete li ga vi iznevjeriti i izdati. To njena razina svijesti odlučuje. Ali ako je vi nešto učinite sa najboljom namjerom nekoj osobi, sa najboljom namjerom da idete u put svoje slobode, ali da time nikoga ne povrijedite namjerno, nenamjerno, onda u stvari dižete kroz taj postupak razinu svijesti druge osobe i njoj je to neugodno i zato se ona buni. To vam je isto kao kad tjerate dijete ili date mu nekakvu zdravu namirnicu da jede, a do sada to nije jeo. Ona se buni, opire se i neće jesti. I onda u stvari roditelji često pogriješe pa onda daju ne znam neku drugu namirnicu jer se boje da će dijete ostati gladno. Ali ako mu ponudite danas i neće jesti, pa mu ponudite sutra, pa preko sutra, pa nakon 5 dana, 10 dana, jednom će probati, jednom će probati. I stoga, sada dok ste u proboju, pružaju vam otpor, ali jednom će i oni proći kroz to, jednom će i oni biti spremni napraviti taj proboj. Ali da bi drugi oko vas to mogli učiniti, morate prvo vi. I stoga, kada osjetite da je takav dan, da je pun kaosa, da je pun otpora, da je pun negativnih vibracija usmjerenih prema vama, samo se sjetite da činite proboj u slobodu, da na to imate pravo, da ste jedino zbog toga rođeni i da u stvari jedino tada trebate vjerovati svojoj duši i znati da sve što se događa da je u dogovoru i u skladu sa drugim dušama i da time u stvari koliko god vam se opiru ili nisu, ne izgleda da su u redu prema vama, nemojte se na njih ljutiti jer oni su na toj razini svijesti da se trenutno moraju opirati, ali im vi svojim mirom i svojim probojem pomažete da će se jednog dana i oni podići u svoje svijesti. Eto, toliko. Lijepi pozdrav.